Poštovani slušatelji, dobar vam dan. Danas ćemo u našem studiju ugostiti ministricu graditeljstva i prostornog uređenja, gospođu Anu Mrak-Taritaš, kojoj želim dobar dan i dobrodošlicu. Dobar dan. Evo, draga ministrice, vaš resor nekako je onako, kada govorimo o našem gradu i našoj županiji, poprilično jak, ako ćemo s te strane. Kada govorimo, dakle, o prostornom uređenju, točnije o legalizaciji bespravno izgrađenih objekata, kako na tom području i po tom pitanju stoji grad Bjelovar, ostali gradovi u našoj županiji, ali i sama Bjelovarsko-bilogorska županija? Pa zaista, kada je riječ o resoru kojim sam ja na čelu i poslove koje se mi bavimo i kojima se mi bavimo, oni su prepoznati i u gradu Bjelovaru i Bjelovarsko-bilogorskoj županiji. Kad je riječ o legalizaciji, tada grad Bjelovar, što se tiče legalizacije, stoji odlično. Drugim riječima, grad Bjelovar je stalno u prvih pet gradova, odnosno na jednom od prvih pet mjesta po legalizaciji u Hrvatskoj. Trenutačno je na petom mjestu, ima 40% pravomoćnih rješenja, što drugim riječima znači da ima otprilike 50% stvarno riješenih predmeta u legalizaciji. Što se tiče županije, tu je situacija nešto lošija, što je i inače za očekivati. Gradovi su svud u Hrvatskoj nešto bolji od županija, što se da i protumačiti iz činjenice da je grad teritorijalno manji, lakše je upravljati prostorom, u županiji je to nešto teže, tako da županija ne stoji tako dobro kao što stoji grad. Dakle, županija je tamo negdje u sredini kad bi gledali samo županije, a kad gledamo sve ukupno naših 53 ureda, onda je u drugoj polovici. Mm-hmm. Evo, dakle, kada govorimo o projektu, pak još jednom koji je iz vašega resora, vezan je uz energetsku učinkovitost i energetsku obnovu obiteljskih kuća. Pokazao se također dobrim taj projekat, jer je kod građana pobudio veliki interes. Kako tu stoji naša županija? Evo, bilo je i raspisanih natječaja, koliko je novca osigurano natječajima, koliko će projekt još trajati? Pa zaista, riječ je o projektu, ovaj prvi projekt koji ste spomenuli, ja uvijek govorim da mi nudimo neke projekte koji govori o prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Prošlost, to su ono što nam je ostalo, bespravno izgrađeni objekti, i legalizacija govori o tome da rješavamo se prošlosti. Sadašnjost je projekt obnove obiteljskih kuća. Riječ je o energetski učinkovitim obiteljskim kućama. Tu je aplicirala i županija i pojedine općine i pojedini gradovi. Oni dobivaju, odnosno kategorije koji je između 40 do 80% bespovratnih sredstava Republike Hrvatske, i zaista niz i općine i gradova su se tu javili na taj natječaj. Javila se i županija i ti natječaji se dobro provode. Na razini Hrvatske osigurano je u startu bilo godišnje oko 2000 obiteljskih kuća. Budući da je zainteresiranost bila velika, osigurano je na razini za cijelu Hrvatsku 6000 obiteljskih kuća u godini dana. Prema tome, tu apsolutno ima dovoljno sredstava kad je riječ o pojedinim općinama i gradovima s području Bjelovarsko-bilogorske županije, ali ono što je još važnije, da ćemo krajem godine ponovo raspisati natječaj, da je to jedan od projekata koje je prepoznala i Europska unija, tako da će moći osigurati i sredstva sa razine Europske unije. Drugim riječima, poruka svim vašim slušateljima i svim građanima s područja Bjelovarsko-bilogorske županije: pratite, aplicirajte, novaca će biti sasvim dovoljno. Država stoji iza jednog projekta energetske obnove obiteljskih kuća, gdje oni postaju energetski učinkoviti, što znači da se dobivaju dobre fasade, može se riješiti i sustav i grijanja i hlađenja. Bespovratnih sredstava, ovisno na kojem teritoriju koji jesu, su između 40 i 80%. Ono što je važno, da će se dobiti kuća koja će u smislu energenata znatno manje koštati. Dakle, em će kuća biti lijepa, em ćemo puno manje plaćati za energente, i tu kontinuirano će se ići s natječajima, tako da se građanima omogući aplikacija na te projekte, odnosno na te natječaje. Evo, grad Bjelovar jedan je od onih gdje je natječaj krenuo i prvi. Upravo tako, grad Bjelovar je krenuo među prvima, dobro se provodi, dobro ide dalje, prema tome apsolutno ne treba biti ni najmanje sumnje u to sve zajedno. Oni koji se nisu na vrijeme javili, imat će mogućnost krajem ove godine, početkom iduće godine, dakle kontinuirano će se obnavljati ti natječaji, iz jednostavnog razloga što je jedan od projekata koji je značajan za sve zemlje članice Europske unije, projekt energetske obnove svih zgrada. Dakle, tu su obiteljske kuće, više stambene zgrade, javne zgrade, kasnije i komercijalne zgrade, i ova vlada je to pokrenula, nastavit će i dalje, i apsolutno je poruka svima
koji imaju kuće tamo napravljene 70-ih godina. To su kuće koje su u tom smislu dosta loše napravljene i oni će sigurno imati prednosti. Sada je otvoren i projekt višestambenih zgrada za koje više nije potrebno 100% suglasnost svih suvlasnika, nego je potreban i manji dio. Prema tome, niz projekata je koji građani će prepoznati na svom novčaniku, a ono što je značajno i dobro da žive na području županije koja je jednako to prepoznala i koja im to omogućuje. Evo, spomenimo i energetsko certificiranje zgrada, zbog čega je ono važno? Pa energetsko certificiranje zgrada je važno zbog startne pozicije. Dakle, vi kad imate certifikat koji govori o kojem ste vi energetskom razredu, onda je taj certifikat važan iz razloga što temeljem toga vi onda možete aplicirati za određene projekte, jer ako ste najlošijeg energetskog razreda, onda kroz projekt ćete postati i poboljšati. A jednako tako u smislu certificiranja, kad je kupoprodaja, odnosno kad prodajete nekretninu, netko kod vas kupuje nekretninu, mora znati što kupuje. A to su neke novine koje su kod nas novine, no međutim u nekim drugim zemljama je to običajna stvar. Ja to često znam usporediti s autom. Kad kupujete auto, onda pitate svaki put kad kupujete, a koliko troši. Kad kupujete nekakvu nekretninu, sve češće se treba pitati koliko troši. A energetski certifikat znači da baš ne morate do kraja vjerovati tom koji vam kaže, ali energetski certifikat ne laže i točno iz njega vidite koliko ćete trošiti za energent ako kupite tu nekretninu. Evo, često govorimo o tome da smo postali e-Hrvatska, da ćemo postati ili jesmo e-građani, pa onda možemo nešto više reći o projektu e-dozvole. Koliko je gradova i županija do sada uključeno u taj projekt izdavanja akata za gradnju? Pa, dakle, kad sam sad nedavno rekla, kad sam govorila o prošlosti, sadašnjosti i budućnosti, ako je prošlost legalizacija, onda je sadašnjost energetska obnova svih zgrada koje koristimo bez obzira da li za stanovanje i rad, a budućnost je e-dozvola. Šesti po redu su uredi na području Bjelovarsko-Bilogorske županije koji su se uključili u projekt e-dozvole. Ideja je da do kraja godine budu svi uredi u Republici Hrvatskoj u projektu e-dozvole. Dakle, oni su šesti po redu, 20 županija plus grad Zagreb, Bjelovarsko-Bilogorska je šesta. Vrlo rano je bila spremnost ureda da se uključi. Mi smo malo išli smo najprije sjeverno-zapadni dio Hrvatske gdje je već prije e-dozvola radila, pa je to bilo nešto jednostavnije. No međutim, sad idemo već kontinentalni dio Hrvatske. Dio je u fazi obuke, a Bjelovarsko-Bilogorska županija zajedno s gradom Bjelovarom funkcionira koja je dozvola. Zašto je to budućnost? Postoji jedan razlog koji je tako vrlo jednostavan, a to je da kad predate zahtjev za dozvolu, vi točno znate kad ćete ju dobiti i vidite, možete pratiti njen tijek. Ali ono što je još važnije je otvorenost cijelog sustava. To znači, kad ste vi u projektu je dozvole, onda bilo ko hoće kod vas graditi može vrlo jednostavno znati što i pod kojim uvjetima može graditi, koliko brzo može dobiti dozvolu, što mu mogu biti ograničavajući elementi, a to znači da smo jednu sivu zonu gdje je uvijek graditeljstvo, izdavanje dozvola bilo u takozvanoj sivoj zoni, zapravo napravili potpuno bijelu. Oni uredi koji rade u e-dozvoli zapravo pokazuju svoju svijest da otvore cijeli postupak svim građanima, da budu na usluzi građanima i to je zapravo budućnost. Dakle, kad pokušavam projekte koji dolaze iz mog ministarstva vezati tako uz nekakve vremenske periode, onda bi projekti koji rješavaju prošlost bila legalizacija, koji rješavaju sadašnjost certificiranje, a projekti koji gledaju u budućnost su projekti e-dozvole. I po ovom što sam imala prilike reći, apsolutno Bjelovarsko-Bilogorska županija i grad Bjelovar prate rad ministarstva, čak što više apsolutno dobro surađujemo u tim projektima. Evo, drago nam je to čuti, ali budući da ste evo u stranačkom posjetu u našoj Bjelovarsko-Bilogorskoj županiji, koliko ste zadovoljni djelovanjem stranke na našem području, te po vama, koliko je HNS stabilan u našoj županiji? Pa evo, ja sam imala prilike govoriti o svom djelovanju u sklopu ministarstva i tu sam pokazala veliko zadovoljstvo s radom sa Bjelovarsko-Bilogorskom županijom i sa gradom Bjelovarom. Mi na području Bjelovarsko-Bilogorske županije imamo dogradonačelnicu u gradu, imamo dožupana u županiji, imamo načelnika jedne općine i to mora biti tako, morali bih biti koliko toliko zadovoljni, no međutim mislimo da se tu može napraviti znatno više.
U obilasku smo svih županijskih organizacija i tako i županijske organizacije Bjelovarsko-bilogorske županije. Ja mislim da je ona apsolutno stabilna, stabilna na svom putu, stabilna na ideji koja nas sve zajedno veže uz HNS i trebamo zapravo razlučiti i vidjeti. Djelovanje u HNS-u je djelovanje u jednoj stranci koja ima svoju povijest. Dakle, stranka koja je, kad govorimo o strankama koje su opstale na ovom našem području politike, vrlo malo ih je oni koji su opstali od prvih dana. Dakle, HNS je stranka koja je od početka našeg višestranačja prisutna, stranka koja je prošla svoje uspone i padove, stranka koja je u svojim samim početcima dala i gradonačelnika grada Bjelovara, dakle stranka koja je apsolutno prisutna na ovim područjima, prisutna je nekad malo više, nekad malo manje aktivnosti. Cijenimo da je sad sasvim dovoljno prisutna da bih osigurala i budućnost dakle da bi stranka osigurala svoju budućnost na području grada Bjelovara i Bjelovarsko-bilogorske županije. Vjerovatno me i pitate ovo na temu i nekakvih novinskih natpisa, naravno, i svega ostalog. Svako ima pravo ići svojim putem, a ono što apsolutno smo sigurni, a to je da HNS ima svoju stabilnost na području Bjelovarsko-bilogorske županije, da oni koji su mislili otići negdje, a to morate znati da su iz HNS-a išli ljudi i u Laburiste i neke druge stranke, su otišli, ali ono što je važno da HNS ima svoju stabilnost, da HNS opstaje i dalje, a na našem političkom planu će se pojavljivati stranke, neko će bljesnuti, neko će bljesnuti, brzo se ugasiti, neko malo sporije, no međutim ono što je naša ideja da HNS bude stabilna i kontinuirana stranka. Ministrice, hvala vam lijepa na razgovoru. Evo, hvala lijepo vama.